Croatia osiguranje predstavilo je Lako, prvo hrvatsko 100% digitalno osiguranje. Riječ je o novom digitalnom brendu na hrvatskom tržištu koji nudi ugovaranje obveznog i kasko auto osiguranja potpuno digitalno, na jednostavan, brz i pametan način. Dakle, ovo je prvo digitalno osiguranje koje omogućava našim klijentima da u manje od minute iz udobnosti svog naslonjača, bez da traže bilo kakve podatke koje ne znaju na pamet, naprave policu osiguranja u bilo koje doba dana i noći. Odlazak po auto osiguranje u poslovnicu tako ovim digitalnim rješenjem Croatia osiguranja postaje prošlost. Onoga trenutka kada se završi plaćanje, dakle nakon 1 minute operacije na aplikaciji, odnosno na web shopu, klijent na svoj e-mail dobija sve potrebne dokumente, znači i policu, i zeleni karton za putovanje u inozemstvo, i račun, i sve ono drugo, uvjete police i sklapanja osiguranja, dakle sve ono što mu treba, a što bi inače što bi morao ići u poslovnicu. Projekt se razvijao 10 mjeseci i u potpunosti je napravljen u Hrvatskoj. Po riječima direktorice sektora za digitalni razvoj Ane Zovko, najveći je izazov bio napraviti jednostavan, funkcionalan proizvod i upravo su na to najviše ponosni. Ono što je najbitnije ovdje, znači mi korisnike ne pitamo neke stvari koje oni ne znaju iz svoje glave, znači taj cijeli proces je toliko jednostavan da oni koriste samo neke podatke koje znaju bez pogleda u bilo kakve dokumente. Tako da to je bilo najteži dio projekta i evo mi smo u tome uspjeli. Osim jednostavnog korištenja, Lako nudi i atraktivne cijene. Poseban je benefit maksimalnih 50% bonusa za sve klijente. Lako donosi još jednu inovaciju na domaće tržište, a to je poseban popust onim korisnicima koji voze manje. I to po principu manje voziš, manje plaćaš. U slučaju štete na vozilu, proces je jednostavan. Naš klijent može ili preko web portala ili preko mobilne aplikacije prijaviti štetu u svega nekoliko koraka, znači vrlo kratko opisati taj štetan događaj, dostaviti nam potrebne dokumente i ukoliko je sve u redu sa prijavom, čak unutar 24 sata može sa strane nas očekivati neku ponudu. Lansiranjem ovog proizvoda Hrvatska se pridružuje malom broju europskih zemalja s ovakvom vrstom osiguranja, a Croatia osiguranje je još jednom pokazalo zašto je tržišni i digitalni lider. Croatia osiguranje ulaže preko 200 milijuna kuna u digitalizaciju svog poslovanja. Između ostalih ulaganja tu je i ovaj novi brend Lako osiguranje. Policu Lako osiguranja moguće je ugovoriti putem web stranice www.lako.hr, dok je aplikaciju moguće skinuti na App Store-u i Google Playu, a ovim digitalnim rješenjem Croatia osiguranje na najbolji način promiče vrijednosti Adris grupe koja u svim svojim tvrtkama njeguje kulturu izvrsnosti, okrenuta inovativnim poslovnim rješenjima i budućnosti.